参加。有练气功四年的陈先生表示，身体越来越好，今日一同推广这项运动。为庆祝祖国建国70周年，暨澳门特区成立20周年。在太极拳发展的历史进程中，I love the culture, the Shaolin, the Chinese culture. It's so heartfelt.
I'm really happy to come back again here this year. Came here, Master Coach Ariel invited me 5 years ago. I was here also 10 days to give a lecture about meditation, Qigong and Tai Chi, and also Wushu. And I love it here in Tunisia. Da smo najbolji, neka se od borilačkih načela Tai Chi-a postižu se unutarnjom energijom Qi koja se razvija vježbanjem svjesnih sporih kretnji. Osnovni princip je opustiti se u pokret, opustiti se kroz pokret da bi energija koja teče kroz naše tijelo mogla slobodno cirkulirati. Osim što je borilačka, Tai Chi je vještina meditacije i opuštanja. Njezine vježbe za izgradnju ravnoteže i koordinacije imaju i provjeren učinak na zdravlje. Vjeruje se da jačaju imunitet, usporavaju proces starenja, snižavaju povišen tlak i umanjuju stres. Svaki pokret u Tai Chi koji se radi može utjecati na neki određeni meridijan i određeni organ, znači, može dobiti energiju. Tako da sve vrste na dugoročno staze, sve vrste bolesti malo po malo se mogu terapeutski savladati. I mogu reći da evo nakon 3 mjeseca taj cirkulacijske probleme više nemam. Oni drugi problemi još nisu sanirani, ali mogu reći da se čovjek je opušteniji, zadovoljniji. U svakom slučaju volim to što ovdje. Više fizička kondicija, bolja koncentracija, nadam više volje fizično. Nadam je tako bom pozitivno pravilno. Ja sam krenula zbog ljepote pokreta jer je lijepo, a osim toga je i korisno, a može se vježbati bilo gdje, ne treba nikakvi rekviziti. Cilj je Riječkog kluba 7 zvijezda održati masovnu demonstraciju Tai Chi-a na otvorenome. Da bi učinak bio potpun, drevna tradicija nalaže i uravnoteženu prehranu. Sve to ipak manje naporno, tvrde oni koji su iskušali Tai Chi u usporedbi s mnogim gotovo agresivnim vježbama. Tai Chi Tai Mo Mun Leng Lam Chung Ho Tai Sat Tai Kong Lin Tham Jai Wu Pun Chung Ha Phong Mo Chung Sam请进场。This one also. When we were in Tunisia with together, all together, yeah, it was a wonderful experience. Yeah.
I na kraju malo rekreacija. Tjelesna aktivnost potrebna je svima, mladima i starima. Onima koji imaju višak kilograma, ali i onima koji su stalno pod stresom. Tai chi, kineska borilačka vještina, pomaže svima. Vježbe se izvode polako, nisu naporne, a energija koja pritom prolazi kroz tijelo jače i liječi cijeli organizam. Ovo nije obično jutarnje razgibavanje. Kao u kakvom kineskom gradu, ovdje na Bundeku vježba se tai chi. Tai chi su lako povezani s eksplozivnima. Zbog položaja tijela pri izvođenju vježbi najaktivnije su tetive. Kako radimo s tetivama, tako i mišići dobivaju svoj dio. Znači, kralježnice se namješta, organi se masiraju, disanje postaje dublje, znači postaje opuštenije i možemo lakše izvoditi neki posao koji radimo u svakodnevnom životu. Kako bi poboljšala svoje zdravstveno stanje, na tai chi se upisala i Sonja. Počela sam od rekreacije, kao za rekreaciju. Ugodno mi je, odgovara mi, imala sam problema sa kičmom, sad se puno bolje osjećam. Volim ići na tai chi, volim i onu muziku istočnjačku koja nas prati. Zapravo uživam, osim toga družim se, što je isto za mene jako. Živim sama, zadovoljna sam. Pozitivni učinci tai chi-a najbolje se vide kod dijabetičara. Izvođenje vježbi regulira se razina šećera u krvi. Oni koji imaju problema s unutarnjim organima i kostima također osjećaju veliko poboljšanje. Ovakav način vježbanja preporučuje se i onima koji jednostavno žele ostati u formi. Ja osobno nisam imao zdravstvenih problema, ali se bolje osjećam. Čujte, u mojim godinama znate da se već svega i svačega događa, jel da? Međutim, meni sve šale su prestale. Potpuno se osjećam kao da imam 30 godina. Vježba je poželjno izvoditi jedno. Kako bi se naučili pokreti i način izvođenja, treba se koncentrirati i pratiti trenera. Energija je, kako kažu Kinezi, sramežljiva. Ne? Znači, ako ju nju zovete, ona će pobjeći. Ali ako ju vodite, ako idete napred, ne sa umom vodite tu energiju, pažnju, kako mi rekli, na zapadu, ne, ako vodite pažnju, energija će ići za vama. Znači, energija ide za vođom, ne? Znači, ako vođa ne zna kam ide, onda naravno da će energija pobjeći. Ne? Ovakav način vježbanja ne pomaže samo fizičkom, već i psihičkom zdravlju. Kao dobar način opuštanja preporučuje se mladim ljudima koji su često izloženi stresu. Nisam nikad imao problema zdravstveni, to je jednostavno bila jedna intuicija, jedne vještine. 5000 godina čuvala, sad je izašla, mislim sad je sve više popularizirana. 80 zemalja radi tai chi, kao svako traži svoj neki dio u njemu. Ja tražim neku, znači, smirenost, jednostavno očuvanje zdravlja i pospješenje nekog psihičko-mentalnog zdravlja. Iako je energetska medicina na istoku poznata već stoljećima, njezine prednosti Zapad je prepoznao nedavno. Tako se tai chi-em zbog njegovih pozitivnih učinaka počinje baviti sve veći broj ljudi.